inače uvijek objašnjam ljudima koji dolaze u kazalište. Nekiću, šta je najteže igrati? Dramsku pauzu. Tišina. Za Antonija je prva proba nakon otvaranja kazališta i prva prava proba za predstavu. Naime, dobio je ulogu u predstavi Mozart i Salieri i upravo je ovoga tjedna odradio prva čitanja nimalo jednostavnog teksta. I često, sjedeć u ćeliji gluhoj, po 2-3 dana, bez sna i bez kruha, pun zanosa i suza, nadahnuća, spaljiva hrast svoj gledajući hladno. Gdje misli moje rođene izvusi, izgarajući nestaju dimu. Izgarajući nestaju dimu. Idem u srednju medicinsku školu Slavonski Brod, smjer medicinski tehničar opće njege, 4. razred, imam 19 godina i ovdje sam prvi put došao na probu i buduću predstavu. Lijepo. Evo, splet okolnosti je bio, koliko sam čula, Lidrano. Da, ove godine Lidrano. Znači, to je bilo nekako spontano. Odglumili smo svoju scenu i nakon cijelog Lidrana Silvio me uhvatio doslovno za rame i rekao, ti moraš doći. Svaki nauk glazbi tuđ za mene bije odvratan. Tvrdoglavo i gordo. Odbaci ga i svom se dušom predah te glazbi. I svom, opet jednače. Glazbi. Težak biješe prvi korak i dosadan moj put. Što se tiče upravo tog glumačkog i literarnog, koliko ti je to blisko? Ja sam u osnovnoj školi glumio kao Ivan isto u predstavama. Od 3. do 8. razreda sam bio, kad sam ošao u srednju malo sam to stavio na pauzu zbog malo i više obaveza, tako da nisam se tome toliko posvetio, ali sada sam se evo, vratio. Jače nego ikad. Lijepo. Vidimo da imaš tog nekog glumačkog žara, volje, pa evo što misliš o tekstu koji si dobio, nije ni malo lagan, ali je sigurno jedan izazov, pogotovo za početnika. Pa da, tekst je dosta težak. Ali ja, evo, prva je proba, ja vjerujem kako ćemo ići dalje, da ćemo to savladati i da ću javno biti pravi glumac, amaterski naravno. Super. Reci mi, jesi li bio kad na nekim glumačkim pozornicama imao takvog iskustva? Pa bio sam kazalištu, osim toga eto, u školi što sudjelujem na dramskoj sekciji, to je to. Eto. Super. Evo, ova pozornica će vjerojatno biti prvi tvoj test, prvi onako ispit veliki, imaš li tremu, jesi li tremaš inače? Pa imam ono pozitivnu tremu. Ne mogu reći da nemam, imam, ali ja mislim da je pozitivna trema i da je to poticajno i da me to ono, unapređuje. Svi kažu nema istine na zemlji, ali nema je ni gore. To je za me razumljivo i jasno kao skala. Ja s ljubavlju za umjetnost ne rodih. Se rodih. Mališan bijeh kad nadamnom je bruljo. Antonio je Salieri, a Mozarta će odglumiti Ivan Nekić, koji je član satiričkog kazališta već više od 3 godine. Tvoja veza sa satiričkim kazalištem mladih, kad je krenula i kako? Započinje 2017. godine u 2. mjesecu nakon Lidrana. Tada sam dobio ulogu u kazališnoj koncertnoj dvorani u predstavi Sunce djevri i Neva Nevičica i tada dolazim u satiričko kazalište mladih. Evo, vjerujem da je na početku jedino što prevladavalo je nekakav, vjerujem, djelomično strah, neizvjesnost što je i kako to izgleda. Pa evo, kako je to izgledalo? Pa evo, kada sam došao, prvo je bila odlična ekipa, svi onako veseli, mladi i to je prvo ono što mi se svidjelo, bio sam novo u Slavonskom Brodu. Inače, dolazim iz jedne male sredine i ovo je bio dolazak u veliki grad i sve nešto novo, bio sam sam, tako da mi je ovo odlično došlo kao nekakva razonoda, druženje i novo iskustvo. Evo do sada uloge, predstave. Sunce djeveri Neva Nevičica u kazališnoj koncertnoj dvorani. U satiričkom kazalištu mladih to je bilo u predstavi Gavran za 4. svjetske umjetničke igre. Gostioničarka Mirandolina, sluga Piro. Upravo ta gostioničarka Mirandolina je zapravo jedna izvrsna predstava koja je, evo, da tako kažem, predstavljala našu županiju na državnoj smotri. Kako je to izgledalo? Pa bilo je to jedno prekrasno iskustvo, ono, dolazak u kazalište, automatski državna smotra i tada sam dobio nominaciju za najbolju mušku sporednu ulogu. To mi je bila jedna velika čast zapravo i poticaj da nastavim dalje sa kazalištem.
Evo što se tiče same kazališne umjetnosti, odnosno kazališnog zanata, vjerujem da je svaka nova predstava novi izazov i da je zapravo jedan glumac ima puno toga za učiti. Pa je, zapravo svaki put nešto novo naučimo i kad mislimo da znamo sve tehnike, sve nešto, uvijek Silvio nađe nešto novo, zanimljivo, nauči nas. Tako da mislim da Silvio radi na način kao da smo na akademiji i stvarno nas nauči neke stvari koje ne obraćaš pažnju, recimo na disanje, na nekakve stvari, tako da odlično mi biti ovdje. Što se tiče ekipe, spomenuo si već dobra ekipa ovdje u satiričkom kazalištu. Tako, razvila su se jedno prekrasna prijateljstva, posjete, roditelji su postali prijatelji, druženja. Mislim, kazalište je jedna velika obitelj zapravo i tako satiričko kazalište zapravo i funkcionira. Evo, vjerujem da si ti jedan od onih koji su onako stajali u redu i čekali kad će se više krenuti s kazalištem, otvoriti. Evo, vi ste na neki način probili led ovdje u Slavonskom Brodu. Tako je, zapravo imao sam da još jednu malu predstavu i nisam se mjesecima bavio zapravo kazalištem jer sam i dosta putovao. Tako da nikako se nisam mogao složiti i dolaziti na probe. I evo sada kad smo počeli, zapravo kad je Silvio rekao da počinjemo sa predstavama i da ima predstavu za mene i za kolegu, to je bilo stvarno velika radost. Evo što se tiče upravo tog glumačkog poziva, poriva, odakle u tebi imaš nekakvu želju za dalje više? Pa zapravo počelo je u osnovnoj školi u 4. razredu, isto Lidranu, u 8. razredu državnu Lidranu, kada sam došao ovdje, zapravo se to još više razvilo, zapravo taj se plamen rasplamsao i razmišljam o odlasku dalje na akademiju, ali ne odmah, dao bi si prostora možda za neki drugi fakultet ili posao ili nešto slično, tako da onda volio bi se naravno nastaviti baviti s kazalištem. Evo, Silvio je upravo večeras pred vas stavio jedan novi izazov, kako ti se čini? Vrlo zanimljivo. Njegov način pisanja je jedinstven, predstave su zanimljive, tematika je interesantna i kada to Silvio složi i stavi na daske, to mora biti dobro. Iza teksta stoji Aleksandar Puškin, a iza naslova Mozart i Salieri zanimljiva priča. Koliko sam ja čitao i istraživao, mnogi zapravo muzikolozi kažu da je bilo suprotno, da su zapravo bili dobri prijatelji i da je Salieri zapravo već bolesnom, teško bolesnom Mozartu pomogao završiti Rekvijem i zapravo da cijelo zadnje pjevanje ovo je Salieri napisao po nekim idejama Mozartovim poslije njegove smrti. Ali dobro, nebitno, za kazalište je puno bolje ako imate nekakav loš zaplet, odnosno ako imate zlog i dobrog. Ali uvijek u pitanju, pa tako će i ovaj predstav, ja vjerujem, biti uvijek i u pitanju tko je tu zapravo zao, tko je tu iskren, odnosno tko je dobar, tko je loš. Zapravo je li loš čovjek koji priznaje da je zaviden ili to drži za sebe. To je, cijela predstava će zapravo nekako o tome govoriti i bez obzira što je dosta stiha i dosta arhaičan govor, bit će puno glazbe. Lijepo. Evo, ako se samo vratimo unazad u prošlost pa sjetimo ljudi koji su ovdje sjedili, djece doslovno u osnovnoj srednjoj školi koje su tako pokušavali čitati kao dečki danas tu, danas su studenti akademije ili su je završili, onda evo, možemo reći da se ovdje stvarno radi jedan, pa sigurno, veliki važan posao. Pa da, jako puno tih mladih ljudi dođe ovdje i kažu, ja ću samo biti malo glumac amater. Da, 10 od njih je već sad završilo na kazališnim akademijama. Doslovno 10 je sada. Ili su već gotovi pa glume, ili evo su na akademiji, trenutno na akademiji dvoje. Jel je dvoje? Da, dvoje. Dvoje. Ostali su već ono, ili rade svoje diplomske predstave ili radove ili već su etablirani glumci, odnosno članovi nekih kazališta, filmski glumci. I gotovo sam siguran da će iz ove generacije otići barem jedna. Ali evo, na primjer, ne znam, baš u postavi mi djeca s Kolodora Zuena, Kiara Teglić, ona strašno želi raditi nešto sa filmom, s kazalištem, pa evo, ako ja to uopće smijem reći, je dobila čak i stipendiju u Londonu na jednoj od tih filmskih škola. Prema tome, u čem je stvar? Mi zapravo, prvo, nikad ne prilazimo ljudima kao amaterima, nego od prvog trenutka se s njima ponašamo kako se u kazalištu zapravo
i radi. I vi kad gledate naše probe, ništa one nisu drugačije od proba profesionalnih ansambala, samo što su kraće, ali možda su se mi malo više zabavljamo i smijemo i zafrkavamo, jer nas niko neće platiti za to. A sve ostalo, počeo od uvoda do uvoda u cijelu priču o kazalištu, do rada na probama na sceni ili za stolom, je zapravo sistem kakvim rade svako kazalište svijeta. Po nekakvim tim, Stanislavski je recimo taj koji je kod nas ovdje jako bitan i popularan. Tako da, evo, možda i tu leži nekakva situacija zašto mi tako negdje kotiramo dobro i radimo dobre predstave. Ja se nadam da radimo dobre predstave, a evo i te neke nagrade govore, ja to već ponavljam ko papagaj, kad ti neko kaže, ma nisu nagrade bitne, ma nisu vraga bitne. Bitne su, kako nisu bitne? Nisi nagrada ti pokaže da si na pravom putu. Nebitno sam ja bolji od tebe ili od bilo koga drugog, ali mi nagrada pokaže da znam što radim. Pogotovo što ocjenjuju vrhunski profesionalci, uvijek daju dobre i kritike osim pohvale. Pa da, mislim, u svim tim amaterskim festivalima, što je dosta dobra situacija, ali uglavnom su stručni sudovi ljudi koji znaju svoj posao, koji žive od toga, koji su redatelji, glumci, teatrolozi, dramaturzi. I nama na nekim od tih festivala dosta pomaže zapravo ta priča, taj razgovor, taj nekakav okrugli stol u kojem te upozore možda na nešto ili ti kažu da si na dobrom putu. Tako da mi svašta ima ovih prošlih godina po Slavoniji i Baranji, ali evo, mi ne odustajemo od festivala i dalje ćemo ići gdje god nas pozovu. Nažalost, ove godine očito državnog festivala neće biti. Dobro, nikad ne reci nikad, ali ćemo svakako otići, to je jedno lijepo iskustvo i druženje i viđanje sa starim prijateljima. Nakon dva mjeseca bez kazališnih proba i nastupa, brodski satiričari jedva su dočekali povratak na kazališne daske. Uz najnoviji naslov koji je doslovno na početku, treba završiti i predstavu koju su prije epidemije započeli Mi djeca s kolodvora Zoo. Da su bili onaki planovi kakvi su trebali biti i da se nije događalo u svijetu i u Hrvatskoj što se događalo, mi smo sad već trebali biti debelo u pripremama i planiranju putovanja na državni festival, naravno, ako bi prošlo županijsku smotru. Nama je pripala ta čast da ne. Ništa toga nije bilo, ali kako smo mi zapravo sa predstavom koju radimo, mi djeca s kolodvora Zoo, praktično 80% gotovi, tako je pala neka odluka, idemo sada sve to do kraja završiti. To je slabost gotovo svih žena! A da ovdje vrlo dobro znaju što rade, pokazuju osim nagrada i nominacija na državnoj smotri i sada već respektabilan broj mladih ljudi koji su, zahvaljujući satiričkom kazalištu, odlučili odabrati glumu za svoje životno zanimanje, a njih je na popisu trenutno 10. Lupali po prstima. Lokalni ritmovi emancipacije odzvanjali su središnjim gradskim trgom u Slavonskom Brodu. Naziv je to ovogodišnjeg performansa koji udruga Kultura, Mediji i Edukacija Artea organizira već nekoliko godina. Cilj i ovoga puta pomicanje granica i otvaranje prostora mladima za slobodno, kreativno i umjetničko djelovanje. Idejna začetnica ovog projekta je profesorica Vesna Srnić. Ovoga puta nositelji su bili studenti Brodskog studija Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti, učenici škole Ivan Goran Kovačić te obrtničke škole. U Brodu uvijek ima nekakvih kulturnih događanja, ali ovakvog tipa rijetko. Ali Vesna Srnić, moja profesorica, uspijeva već dugi niz godina održati tu tradiciju održavanja ovakve vrste performansa, barem jednom godišnje. Znamo te više kao pjevača, sad si student. Pa da, student sam, evo, glazbenik, pjevač, tekstopisac i po potrebi sudjelujem ovako na ovakvim i sličnim događanjima. Malo smo se smunili tamo, ali uspjeli smo i dalje nešto napraviti od toga. Bilo je jako teško, puno je ljudi ovo snimalo, bila je velika trema, ali sam uspio i ja se suzdržati. Što misliš, kakve su reakcije ljudi, jeste uspjeli ovako škicnuti sa strane? Jesmo, jesu na kraju, puno pljeskali i bilo je baš dobro, stvarno su se zabavili i to je to. Može
Nisi vjerojatno nikad sudjelovao u ovako nečemu do sada? Nisam, jednostavno ovo je bilo najbolje za mene. Tomislav Lačić, autor je glazbe koja je pratila performere na bubnjevima. Vezano za ovaj performans, ja sam radio glazbu. Inače, dugi niz godina, već ne 20 godina se bavim glazbom kroz Brlog predstavlja. Ovdje za ovaj performans specifična glazba bila je elektronska glazba, drum and bass mix sa nekim džanglom, tako mogli bi reći. I nekako se jako dobro uklopila sa ovim bubnjevima koji su bili izvedeni u živo? Pa tako je kolegica zamislila da bi bili ti ovaj bubnjevi praćeni sa ovim instrumentalom i mislim da se na Korzu to kao jednom urbanom području spojilo jedno s drugom. Kako biste vi ocijenili ove mlade glazbenike koji su svirali? Bili su hrabri dosta? Pa odlično. Dečki i cure bubnjaju, sasvim dobro, da. A dio performansa je kao i uvijek publika. Jedan dio njih bili su studenti koji su snimali materijal, a u postprodukciji rezultat će biti i video materijali koji će biti objavljeni na društvenim mrežama i portalu udruge. Uz Ministarstvo kulture i grad kao pokrovitelje ovom su se projektu uključili i znanstvenici. Od predstavnika Zagrebačkog filozofskog fakulteta Instituta za etnologiju, Brođanina Krune Martinca u Australiji, profesora iz Beograda do brodskih suradnika. Naš pitanje, svi se kunemo u mlade i sad koliko Korzo, naše Korzo, centar grada, vama ostavi prostor? Ja? Bilo je koji zanima, koji su gledali samo mobitel, bilo je dosta ljudi koji su se snimali zapravo nas. Čestitam na hrabrosti, što je dobro. I vi imate pravo pojaviti se. Previše je to značilo izaći negdje u javnost, svirati, biti dio nečega. Pa primijetio sam čak i čuđenje, čak malo i kao i gađenje, kao šta oni sad tu lupaju. Ali dobro, to je sve normalno i cilj nam je bio da izazovemo začudnost, što jest svrha performansa. Kako kaže Marko, da je kod nekih ljudi vidio u očima šta tu tražite, nekakvu vrstu gađenja, jel? Jer mi to zbilja radimo svojim mladima, jel? Koliko mladi smiju se pojaviti i ovo emancipirati, jel? Jer jesmo li mi očevi i majke pred kojima oni smiju ili ne smiju? A radi se o novom svijetu koji treba izraziti, jel? I sada je pitanje hrabrosti. Marko je bio divan, to sam htio da kaže. Ti si rekao, jel, da si primijetio tako da nije jednostavno se predstaviti, ali si imao dojam i da je to na jedan način i protest, na jedan način ili traženje mjesta. Pa tako je, hodanjem, kao što je profesorica Srnić navela u letku, hodanje kao traženje mjesta pod suncem, a bubnjanje kao i istraživanje životnih ritmova i onda primjenjivanje u pod svjetlom sunca. A je li lako sebe izložiti drugima koji piju kavu? Nije. Šta si osjećam? Pa nije lako se izložiti ni pred publikom koja očekuje takvo izlaganje, a pogotovo pred publikom koja ne očekuje nikakvo događanje, nikakvo narušavanje svakodnevice. Smiju li mladi? Smiju, sigurno. Ja smijem, ako ja smijem, ja sam tremaroš. Dobro. Ja svi smiju. Znači ti si tu išao i za druge, jel tako? Tako je. Tako, da li bi tebi kao mladom čovjeku bilo drago da ovaj grad otvori prostora za mlade, da vi se smijete sastajati, događati, ne samo u klupama na parku? Pa slažem se. Iako pobornik sam i sastajanje u parkovima i to ima svoj draž, ali pa ne mislim ni da Brod nema prostora. Ima prostora i za mlade i za sve. Bilo bi bolje da ima još više, ali i sad sam sasvim zadovoljan. Treba li mladi imati drskosti? Trebaju. Neizostavni dio ove priče su i Brođani koji su se sasvim slučajno našli kao promatrači i sudionici performansa. Vjerovatno je vrijeme da se tako nešto počne dešavati. Meni je ovo jako dobro. Prijatelj mi nastupa, zato sam i došao ovdje. U svakom slučaju treba podržati mlade ljude i to je njihovo izražavanje i treba prihvatiti sve novine koje dolaze.